Znači, prvo da još neke stvari pojasnimo. Znači, na pitanje zašto se nije radilo preko ljeta, radilo se zato što nije se moglo raditi preko ljeta jer se tada radio most na vodu. Isto tako i ovaj vijadukt u Buzinu. Znači, zbog koordinacije sa ministarstvom unutarnjih poslova smo napravili znači, redoslijed radova na način da tek onda kad završi most na vodu koji bi potpuno mogao prihvatiti onda promet u ove dvije trake u svakom smjeru, da tek onda krenu radovi na Jadranskom mostu. Ono što treba isto tako reći je da Jadranski most nije saniran od kad je otvoren. Znači, 40 godina nije saniran, oštećen je u potresu. I mi u zadnjih već godinu dana, a i u sljedećoj godinu dana, mislimo obnoviti apsolutno sve mostove u gradu Zagrebu. Na to ćemo potrošiti oko 300 milijuna kuna, a i dio tog novca ćemo povući iz EU fondova, međutim, nužno je da svi mostovi u gradu Zagrebu budu otporni na ne daj Bog buduće potrese i da budu sanirani i da budu sigurni. I u tom smislu nužno je da se ovi radovi na Jadranskom mostu naprave. E sad, što se tiče privremene regulacije prometa dok traju radovi, napravljen je elaborat kroz javnu nabavu, međutim rješenje, ja nisam zadovoljan s tim rješenjem, posebice kad sam ga jučer vidio, dao sam nalog da se ono izmijeni. I sada se stručne službe rade na tome da se modificira i poveća propusnost na samom mostu, iako i danas, kao što kažete, je bila bolja situacija jer se dio prometa prebacio na most Slobode, zbog čega se i čekalo da se krene sa radovima kada na mostu Slobode završi radovi koji su bili odvijeni preko ljeta. I sada očekujem do sljedećeg tjedna da se popravi protočnost na način da budu dvije trake na Jadranskom mostu u svakom smjeru otvorene.